Da već dulje vrijeme među kazalištima obara rekorde premijernim naslovima za Riječki zajec već je poznata činjenica. Publike bi, kažu upućeni, moglo biti i više, ali intendantu tog Hrvatskog narodnog kazališta Marinu Blaževiću ne može se osporiti to da je zaposleniji od svih svojih kolega intendanata. U samo dvije večeri pred publiku je iznio tri premijere. Sinoć je drama izvela Opasne veze u režiji Olje Lozice, a večeras je na redu bio baletni diptih inspiriran Beethovenom i Stravinskim. Krupan zaloga i za znatno bogatija kazališta, ali kad se umjetno slavi, novac i onako u drugom planu. Beethovenova klavirska sonata smatra se bezvremenskom skladbom koja odražava unutarnja iskustva skladatelja koji gubi sluh. Skladatelj nas upućuje u pojam patetika koji je prvi put upotrijebio filozof Schiller. S obzirom da je djelo toliko snažno, želio sam ga iskoristiti kao priču. Sviđa mi se što je unutra mnogo drame, ali i mnogo drugih emocija, melankolija, tuga, ali onda opet humor i humoreska. Sve te stvari htio sam integrirati u djelo. Koreografkinja Maša Kolar u suradnji s dramaturginjom Majom Marjančić u baletu Posvećenje proljeća mogućnost izbora u stvaranju svoje sudbine vidi u slavljenju života i prirode. Ući u faunistički svijet i baviti se životinskim animalnim vokabularom i to vidjeti kako taj pokret i kako taj vokabular odgovara plesačkim tijelima. Za plesače ovo je bio izazov. Oba baleta, iako imaju zajedničku poveznicu, narativno su i tehnički drukčija. U konačnici meni nije bilo teško izvesti koreografiju, ali istovremeno raditi na oba baleta koja su potpuno drukčija zahtijevalo je unutarnje promjene. Zahtjevno je jer smo, ideja se vodi da smo životinje i svaki broj predstavlja drugu životinju, pa se moramo onda mi prilagoditi i promijeniti. Dok prvi dio je zahtjevniji jer je glazba živo, pa nikad ne znamo kakav će tempo biti. Tijekom izvedbi glazbu izvodi riječki pijanist Marko Juraj Žerovnik, a kostimografkinja je Petra Pavičić. Baletni diptih, slaveći težinu i lakoću života, stvara pozitivan stav koji nam je u ovim vremenima svima potreban.